Poštovani gledatelji, dobra večer. Pratite vijesti Mreže TV Zagreb. Počeo je štrajk osnovnih i srednjih škola u Hrvatskoj. Najavljeno je da će trajati sve do ispunjenja prosvjetnih zahtjeva. U obustavu rada uključeno je, pretpostavlja se, oko 75% radnika. Profesori i učitelji su nezadovoljni. Kažu kako se ne osjećaju motivirano za rad s djecom u ovakvim uvjetima, te kako su u inozemstvu plaće učitelja i profesora dvostruko veće. Diljem zemlje počeo je štrajk osnovnoškolskih i srednjoškolskih profesora. U jednoj zagrebačkoj osnovnoj školi također se ne radi. No odluka ravnateljice je da djeca unatoč štrajku ipak dođu u školu. Štrajk podržava i smatra da je nužan. Mislim da su to učitelji zaslužili. Stavimo na stranu sada reformu i obim posla koji ih je tu očekuje i očekuje ih i dalje. To je stalna, dakle, edukacija i u virtualnim učionicama i rad na sebi i tako dalje, ali zaista ovo je jedna prosječna su primanja, a ne smijemo ih uopće na neki način niti usporediti sa primanjima recimo u Europskoj uniji. Što se tiče materijalne strane u smislu opremljenosti škole i načina rada, znači ne kasnimo za Europom ili za Njemačkom, ako smijem odmah tako konkretno reći, međutim naše plaće nisu niti približno slične njemačkim nastavnicima. Štrajk podržava i čelni čovjek Zagreba. Podršku imaju apsolutno, jer ova država, ovu državu može izvući samo živi ljudi, građani ove zemlje, obrazovani i zaposleni. Prema tome, učitelj je temelj hrvatskog obrazovanja. To je kondicija sine qua non. Gradonačelnik Bandić je istaknuo kako vjeruje u to da će premijer uspjeti riješiti ovu situaciju, a nadaju se i profesori jer smatraju da ovakve plaće nisu motivirajuće. Jako sam zadovoljan sa poslom. Ovo je ono što sam od uvijek htio raditi. Zadovoljan sa djecom, ali naravno hrvatski profesori su potplaćeni. Znači, imaju ispod prosječne hrvatske plaće, što je za visoko obrazovane ljude vrlo, vrlo, kako da kažem, razočaravajuće i ne djeluje motivirajuće. A mi profesori itekako moramo pokazati tu motiviranost djeci. A kako motivirati djecu bez motivacije? Male plaće koje su ispod prosjeka za visoko obrazovane nastavnike jasan su indikator kako društvo gleda na znanost i obrazovanje, zaključak je profesora. Srpski pobunjenici i okupacijska, takozvana JNA, već su prvih dana agresije na području Korenice, Poljanka, Smoljanca, općini Plitvička jezera, Vaganaca, Selišta i drugih mjesta današnje općine Rakovica počinili zvjerstva nad civilima, razaranja, a pred terorom četnika cjelokupno je pučanstvo, spašavajući gole živote, pobjeglo u progonstvo. U znak sjećanja na to vrijeme srpske agresije te u povodu Dana neovisnosti Republike Hrvatske zapaljene su svijeće i položeni vijenci na spomen obilježja ovog dijela Like, na spomenik prvom poginulom hrvatskom redarstveniku Josipu Joviću na Plitvičkim jezerima te Karlovačke županije za sve koji su svoje živote dali u obrani hrvatske slobode. Jedan od onih koji se hrabro suprotstavio tenkovima srpskog agresora odmah na početku Domovinskog rata u Rakovičkom Selištu i poginuo u ovom najjužnijem dijelu Karlovačke županije, a neposredno pred ulazom u Nacionalni park Plitvička jezera, bio je hrvatski branitelj Nikola Hodak. Sam Nikola tada, toga 8. kad je neprijatelj JNA u službi srbočetnika, oni su hinili da razvajaju zaraćene strane Hrvate i manjinske Srbe, a u stvari su bili podložni srpskoj velikosrpskoj politici. Krenili su toga dana na nas, a Nikola je bio na jednom drugom položaju sa policijom i kad je došao tu nije mogao razumjeti da su tenkovi, topovi, pješadija da je ušla u njegovo selo, nisi ga mogao zaustaviti. On je bio dečko koji je mislio da cijela Hrvatska zavisi o njemu. Takav sam dojam dobio, zaustavljali smo ga, ali on je smatra ako ne zaustavi neprijatelja, propast će cijela Hrvatska. Možete se misliti koji taj dečko odgovornost ima prema hrvatskom narodu, prema svome selu, prema svome domu, prema svojoj obitelji,
prema svom zavičaju. Tih dana 1991. iz Vaganca nije odmah izbjeglo 8 Hrvata civila i četnici su ih nakon zauzimanja mjesta masakrirali. Za grob osmero Hrvata iz Poljanka, Vukovića i Smoljanca još uvijek se ne zna. Ljudi se nisu ni snašli, nisu zapravo oni koji su mogli nekako pobjeći, ti su se izvukli. Nažalost, ostalo je tu starih osoba koje nisu uspjele otići i nažalost ti su ljudi najviše stradali. Ali naravno da je tu bilo i redarstvenika, odnosno policajaca, koji su nažalost poginuli na taj dan. Sva su ova mjesta obnovljena, ljudi su se vratili nakon progonstva. Nažalost, veliko je iseljavanje mladih zato što nema radnih mjesta, a čini se da domicilno stanovništvo nije naročito dobro došlo ni na poslove u Nacionalnom parku Plitvička jezera. Radnih mjesta više nema, ostalo je prisiljeno na odlaske. Dosta ljudi je odavde iz ovog kraja otišlo i van, Irska, Njemačka. A da se ne može u samom nacionalnom parku, mislim da i te kako se može uz dobru suradnju i lokalnih vlasti i javne ustanove i stanovništvo da se ljudi mogu vratiti ovdje. Ima zainteresiranih, samo im treba osigurati poslove. U spomen na sve poginule u Domovinskom ratu i u povodu Dana domovinske zahvalnosti u Župnoj crkvi uzvišenja Svetoga križa u Vagancu služena je koncelebrirana sveta misa koju je predvodio velečasni Ivan Hodak. Istočni dio grada Zagreba čini se ima veliki problem. Stanovnici Zagrebačke Trnave već 20 godina stoje u koloni, kako oni kažu, jer nemaju adekvatan prijelaz preko pruge. Infrastruktura nije dorasla količini prometa i stvaraju se gužve. Stanovnicima nerijetko treba i po sat vremena da dođu do kuće koja je udaljena od pruge svega nekoliko desetaka metara. Sve češće ostavljaju automobile na Branimirovoj, pa kući idu pješke. Zbog gužvi i djeca kasne u školu, razjareni građani pokrenuli su peticiju. A nakon što se rampa spusti, u Zagrebačkoj Trnavi počinju kilometarske kolone. Ovaj je prijelaz preko pruge bolna točka svim stanovnicima već više od 20 godina. Kolaps je posljedica širenja naselja i povećanja broja stanovništva koje za sobom povlači i povećanje tranzitnog prometa. U svrhu rješavanja ovog problema stanovnici Trnave osnovali su građansku inicijativu Riješimo prometni kolaps u Trnavi. Problem je eskalirao nekoliko godina unazad. Kad je izgrađena tamo cesta kod City centra van istočnog, znači ulica Siniše Glavaševića, gdje je još dotok otak automobila povećan ovamo, a kapaciteti, znači protočnost ovog pružnog prelaza nije poboljšana ni na koji način. No građani smatraju da su krive i Hrvatske željeznice. Naime, nerijetko rampa bude spuštena i po 45 minuta. Nemaju odgovarajući sigurnosne uređaje da bi mogli propuštati jedan po jedan vlak i iza svaki vlak dizati brklju, nego oni kad je veća gustoća vlakova, po 3-4 vlaka nekad i više spoje i ne dižu brklju. Stanovnici su razjareni. Kažu djeca kasne u školu, starije stanovništvo je u strahu da im se nešto ne dogodi jer niti vozila hitne pomoći ne bi mogla doći u pomoć u vrijeme kolona, a kolona, kažu, uvijek ima. Živim u Poljanama, prva ulica poslije pruge. Ja ne mogu doći niti u dvorište svoje parkirati auto, a niti iz dvorišta do 8:30 na večer. Stanovnici Trnave za ovaj problem prozivaju gradonačelnika. Sramotno je da u naselju koje je 50% glasačko tijelo gospodina Milana Bandića, u ovih 30 godina od kad sam ovdje nije napravljeno ništa osim nekakva kvazi asfaltiranja. Što bi se poručili gradonačelniku? Pa nek dođe, nek vidi kako je za ovu situaciju. On, ja mislim da nema pravu informaciju o ovome. No, iako ih je gradonačelnik primio, oni smatraju kako je taj sastanak samo farsa. Zanima me kojim glasovima se otišlo kod Bandića i što je stvarno dogovoreno. Lijep pozdrav! Otkako je počela nova školska godina, čini se kako se svakog tjedna otvara obnovljena ili proširena škola u Zagrebu. Svoja obnovljena i proširena vrata otvorila je i osnovna škola Jabukovac u koju je uloženo nešto više od 20 milijuna kuna.
Otvorenju je nazočio zagrebački gradonačelnik Milan Bandić sa suradnicima. Učenici osnovne škole Jabukovac, koji već nekoliko godina čekaju da se škola obnovi, napokon su došli na svoje. Naime, radovi obnove i dogradnje počeli su još 2016. Nastavljeni su kroz 2017. i 2019. a sada su konačno gotovi. Po završetku radova na otvorenju obnovljene škole nazočio je zagrebački gradonačelnik Milan Bandić. Kad se nešto napravi prije 55 godina, onda i dotraje. Zato smo ovdje na mjestu stare dvorane osnovne škole Jabukovac, koja je građana 63. na 64. obnovili dvodjelnu športsku dvoranu, napravili zračni koridor za školom na plus jedan i obnovili energetski cijelu školu. Ukupno potrošili bez PDV-a 18 milijuna kuna, sa PDV-om 22 milijuna kuna. Školi je osiguran i rad u jednoj smjeni za 250 učenika koliko ih pohađa nastavu. Radove je prokomentirala i ravnateljica, koja čini se raspolaže s malo drugačijim informacijama od gradonačelnika. Jedva smo dočekali, dakle 73 godine stara škola, a evo nadogradnja je novi 6 učionica, što nam je omogućila rad u jednoj smjeni, nova dvorana velika, imali smo energetsku obnovu stare zgrade, dakle i stolariju i krova i temelja i dijelova unutarnjeg stare škole, tako da smo zapravo dobro obnovljeni. No, osnovna škola Jabukovac samo je jedna u nizu od škola u koje se ulaže. Spomenut ću samo da izgradnju osnovne škole u Središću, gdje se tamo završava pored škole dječji vrtića. Recimo, sljedeći tjedan ćemo otvoriti obnovljenu školu Grigora Viteza. Evo, mogu najaviti za sljedeći tjedan, što je već gotovo. Puno je toga, ono što nas raduje ovdje u neposrednoj blizini, uskoro će početi radovi na izgradnji u Mlinarskoj ulici sportske dvorane, koja će biti za osnovnu školu i za školu za medicinske sestre i tako. Puno toga ima. Sadržajno i izgledom zagrebačke škole čini se idu u korak s vremenom i napreduju. Hoće li plaće profesora ići uzlaznom putanjom, tek ćemo vidjeti. Održana je 29. tematska sjednica Odbora za kontrolu Zagrebačke gradske skupštine, na kojoj je bila samo jedna točka dnevnog reda, koja je izazvala raspravu članova odbora. Riječ je o procjeni vrijednosti nekretnina. Na tematskoj sjednici trebali su prisustvovati članovi Povjerenstva za procjenu nekretnina u Zagrebu, no oni ipak nisu došli, a članovi odbora ostali su uskraćeni za odgovore na pitanja. Konsenzusom cijelog odbora za kontrolu Zagrebačke gradske skupštine pozvani su članovi povjerenstva na tematsku sjednicu kako bi odgovorili na pojedina pitanja i nejasnoće. Međutim, nitko od članova nije došao na raspravu o procjenama nekretnina u gradu. Član odbora Tomislav Tomašević komentirao je kako mu je potpuno nevjerojatno da članovi povjerenstva za procjenu nekretnina ne žele doći na tematsku sjednicu odbora za kontrolu jer smatraju to pritiskom na svoj rad. Ono što smo htjeli je samo da nam objasne proceduru, da nam objasne kako oni to odlučuju prema zakonu, da nam kažu vrlo jasne podatke, primjerice koliko puta su odbili nekakav procjeniteljski elaborat jer su smatrali da nije u skladu sa zakonom, šta su tada radili kada su ga odbili, zašto su ga odbili, jer je očito ono što smo zajedno svi utvrdili u ovom odboru, da dolazi do nekih nelogičnosti, znači da određena zemljišta grad kupuje skupo, a prodaje jeftino. Potpuno je nevjerojatno da je predsjednika peteročlanog povjerenstva imenovao gradonačelnik i ista osoba ne želi doći na tematsku sjednicu te pojasniti kako povjerenstvo utvrđuje da je nešto zakonito ili nije, upozorava Tomašević. Članovi odbora nisu zadovoljni ni materijalima koje su dobili. Iako nije prisustvovao sjednici, Tomislav Stojak slaže se s mišljenjem članova odbora za kontrolu. Dobro je da se konačno gradskoj skupštini nakon više mjeseci traženja od kolega iz odbora za kontrolu razgovaralo o ovoj temi o procjeni vrijednosti nekretnina u gradu Zagrebu. To je užasno bitno jer grad Zagreb ima velike nekretnine u svojoj vrijednosti, a ključno je što zapravo ne postoji pravi registar gradske imovine. Dakle, moramo o tome razgovarati, jer gotovo na svakoj sjednici skupštine mi imamo barem jednu ili više točaka koje govore o pojedinim izvlaštenjima, prodajama, zamjenama. A najnoviji primjer je zabrinjavajuć, naglasio je Tomislav Stojak te dodao. Jedan gradski stan koji je koristila pomoćnica pročelnika, jednog gradskog pročelnika, objavljen prije 6 mjeseci za prodaju. Evo vidite čuda, baš ta žena koja je do tada koristila stan, koja radi u gradskoj upravi, je taj stan kupila po smiješnoj cijeni
kada ga uspoređujete sa tržišnim cijenama u Zagrebu. Na Malešnici procjena stana od 1200 eura po kvadratu, ja bih zbilja volio da svaki građanin grada Zagreba ima mogućnost kupiti takav jedan stan po toj cijeni u takvom kvartu. Dakle, taj primjer vam govori koliko je ozbiljna ova tema. Povodom obilježavanja Svjetskog dana mentalnog zdravlja u Gradskoj skupštini grada Zagreba održana je svečana sjednica s ciljem da se učenici i studenti koji se bore s ovom vrstom dijagnoze ne nose sami, ali i da se počnu adekvatno liječiti na vrijeme. Nužnost ranijeg prepoznavanja teškoća s mentalnim razvojem kod djece, učenika i studenata neophodna je kako bi unaprijedili zdravlje. Upravo tim povodom održana je svečana sjednica Savjeta mladih grada Zagreba. Obilježavajući Svjetski dan mentalnog zdravlja, zapravo je jako dobro da imamo ovu sjednicu, jer mentalno zdravlje mladih u tom procesu stvaranja identiteta izloženo je ovim suvremenim uvjetima, različitim izazovima. I o tome ćemo govoriti i zapravo podržavajući rad Savjeta mladih govorit ćemo i o projektu gradonačelnik, mladi gradonačelnik grada Zagreba, gdje ćemo i na taj način dati zapravo potporu u ovom procesu stjecanja identiteta koji je pun izazova. Danas između ostaloga je zapravo predviđeno panel raspravom da ustanovimo koje su to metode koje su dostupne, odnosno koji su to uvjeti koji su dostupni mladim ljudima, učenicima i studentima i svim ostalim drugim mladim ljudima. Naročito su bitni NEET populacija, dakle ona koja nije niti zaposlena niti u sustavu školstva, dakle nije zapravo evidentirana u nikakvom formalnom sustavu. Mi bismo htjeli doći zapravo do ideje kako unaprijediti to zdravlje. Znamo da su dostupni školski psiholozi, studentski psiholozi, dakle da svaki fakultet, odnosno sveučilište, svaka škola treba imati svoga psihologa, međutim želimo jačati te programe. Dostupni su i drugi programi koji nisu unutar školskog sustava, poput Centra za zdravlje mladih grada Zagreba, i evo želimo zapravo pojačati informiranost mladih. Nažalost, ako se pomoć ne potraži na vrijeme, u manjoj se mjeri razvijaju štetne navike, ali i posljedice. Najčešće su to prvenstveno stres, zatim depresija, a nažalost u krajnjim slučajevima vidimo da dolazi do visokih stopa samoubojstava među mladima. Nažalost, ne želimo da to postane nekakav svojevrsni trend kako se to pojavljuje u nekim skandinavskim zemljama, dakle u nekim sjevernim zemljama Europe, gdje nažalost stopa samoubojstava mladih zbilja raste i jako je poražavajuće. Promicanje i interesi mladih ciljevi su i nove mlade gradonačelnice grada Zagreba, koja je izabrana zbog dosadašnjih aktivnosti vezanih za mlade. Kao osoba koja radi s mladima, jedna od mojih uloga je također i promovirati interese mladih osoba, a i sama sam mlada osoba, tako da evo sa ovim svojim prijedlozima htjela sam doprinijeti nekako, barem da se digne svijest o raznim problemima koji se tiču mladih ljudi danas. Jedan od mojih prijedloga je postojanje Centra za mlade grada Zagreba, koji se trenutno financira iz Europskog socijalnog fonda, a naš je prijedlog da u stvari grad Zagreb preuzme financiranje jednog ovakvog centra. Na svečanoj sjednici je zaključeno kako rad s mladim ljudima ne uključuje samo rad u institucijama, već ta mogućnost rada treba biti otvorena za sve. Novska ove godine od petka 18. listopada pa do nedjelje 20. listopada obilježava Dan grada i blagdan svog nebeskog zaštitnika Svetog Luke Evanđeliste. Tim povodom za te dane i ove godine pripremljen bogat program pod nazivom Lukovo u Novskoj, koji je zbog svog specifičnog programa postao prepoznatljiv i na razini cijele Hrvatske. Sve je spremno za ovogodišnje obilježavanje Dana grada Novske i blagdan novljanskog zaštitnika Svetog Luke. Što građane grada Novske i njihove goste očekuje na ovogodišnjem Lukovu, doznalo se na predstavljanju ovogodišnjeg programa te sve prepoznatljivije novljanske manifestacije. Naše Lukovo tematski je vezano za vremenski prijelaz iz 19. u 20. stoljeće, kad zapravo Novska dobiva obrise prvog grada. I zapravo iz jednog ruralne male cjeline postajemo mali gradić. Upravo ti segmenti novljanske prošlosti se prožimaju kroz cijelu manifestaciju Lukovo u Novskoj i kroz cjelokupni program. U tri dana manifestacije organizatori su pripremili raznoliki program koji će se odvijati u samom centru Novske, i to na nekoliko lokacija. U samom centru grada nalazi nam se salon hotela Hno. Dok nam izgrade novi hotel, napravili jednu kulisu staroga salona.
i kompletan program, dakle vezan je za sve ono što se nekad radilo u hotelu KNO. Sajmište izvorno naše, zapravo je naš sajam ili tivačar na kojem se predstavljaju lokalni, ali i OPG-ovi izvana. Također, Novljanski ćošak program je zabavnog tipa. U samom Novljanskom ćošku bit će i starinske igre i veliki labirint od bala sjena. I ono što je posebno evo nama drago, medena zona, naši pčelari. Novina ove godine na Lukovu bit će program koji će se održavati u Posavskoj kući. U njoj će posjetitelji moći vidjeti kako to izgleda jedno radno okruženje, jedno seosko domaćinstvo. Novska će se u tri dana manifestacije svim programima vratiti u prošlost, pokazujući na vidljiv način svojim posjetiteljima kako se na prijelazu s 18. na 19. stoljeće živjelo u Novskoj. Članovi bjelovarskog taekwondo kluba Fox nastupili su u sastavu hrvatske reprezentacije na juniorskom prvenstvu Europe u Španjolskoj. Na tom natjecanju bjelovarski Foksić Kevin Češljar postao je vice prvak Europe u taekwondou, na čemu su mu čestitali čelnici grada Bjelovara. Bjelovarski taekwondoisti još su jednom pokazali svoju kvalitetu. Naime, članovi taekwondo kluba Fox nastupili su u sastavu hrvatske reprezentacije na juniorskom prvenstvu Europe u Španjolskoj i postigli zavidne rezultate, od kojih svakako treba spomenuti srebrnu medalju Kevina Češljara. Na tom postignuću članovima taekwondo kluba Fox čestitali su i čelnici grada Bjelovara. Hrvatska reprezentacija ukupno gledajući dakle, zauzela je treće mjesto, dok je su same cure dakle, individualno bile druge dakle, u ženskom natjecanju. Naravno da su naši taekwondoašice i taekwondoaši doprinijeli upravo tom ukupnom rezultatu Hrvatske, dakle drugom i trećem mjestu. Ono što je još isto tako treba posebno pohvaliti je nastup Kevina Češljara u kategoriji do 55 kila. Kevin inače viceprvak Europe postao, dakle osvojio je srebrnu medalju. Ja sam izuzetno zadovoljan svojim rezultatom. Puno sam se naravno pripremao za to. Svako ljeto sam trenirao dva puta dnevno. Pazio sam na prehranu da bi uspio ući u tu kilažu. I imao sam pet borbi, namučio sam se u svakoj borbi, nažalost u finalu nisam uspio pobijediti, ja sam već zadovoljan tim rezultatom i samim time što sam došao do finala, to je meni osobno veliko postignuće i meni osobno zadovoljstvo. Mislim da sam mogla i bolje, ali eto tako kako je. Došla sam tamo spremna, većinom zaslugom svoga trenera koji me pripremao cijelo vrijeme. Trudio se da budem čista u glavi, da ne razmišljam previše o tome šta će se dogoditi unaprijed, nego me spremao da budem tamo u onom trenutku kad se trebam boriti kako treba. Nije mi bilo lako, imala sam pritisak, to jest ja sam se osjećala kao da imam pritisak tamo napraviti rezultat. Da je moglo biti puno bolje, moglo je. Prvo kolo sam dobila curu koja je kasnije bila viceprvakinja Europe. Svjesna sam svojih grešaka i za tim sad samo možemo žaliti, znači treba raditi na tak nečemu, ali opet cura je kasnije ostvarila ono izniman rezultat. Što se tiče ovako zadovoljna sam, znači sve je bilo, organizacija je bila u redu, društvo, znači sve je bilo super. Za to su najviše zaslužni znači moj trener i sparing partneri. Nakon postignutog uspjeha u Španjolskoj, bjelovarski Foksići nastavljaju s pripremama za nova natjecanja i osvajanja novih medalja, a među njima možda i ono olimpijsko. Došli smo do kraja današnjih vijesti, poštovani gledatelji. Hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još vremensku prognozu. Želim vam ugodnu večer.